su nam voćkice. Koja ima voćkice? Idemo još malo na. Ne, sa gradnjama još ništa, djeca ne radi. Bartole, odi malo tam kod tete Jelke, ajde. Barto, dođi k meni. E tako, sada smo stavili malo zemljice, sad ti čekajte. Evo gradnje, svu zemlju pogradite okolo. Baš ste vrijedni. Sada, budu nam pomozili, da imali puno. Ma bit će smo. Ajde. Hvala vrijednu akciju vezanu uz akciju posadi stablo ne budi panj. To je prije 2 godine potaknuto od naše strane i zajedno sa školama, u stvari vrtića, osnovnih škola, srednjih škola, znači ljudi koji su radno aktivni pa sve do doma umirovljenika. Imali smo zajedničku veliku akciju s obzirom na ovu epidemiološku situaciju. Napravili smo aktivnosti kroz 3 dana. Dolazit će svaki sat vremena jedna grupa iz različitih škola i vrtića i dosadit će, znači to posadit će nova drveća koja su nakon one prve akcije, znači odumrla. Posadit ćemo oko 20 sada novih. Sve ukupno je preko 80 postojećih i sad kad krene listanje vidjet ćemo točno još da li treba podsaditi neko drvo. Ova akcija će se nastavljati i dalje. Komunalac zajedno sa našom širom zajednicom sudjeluje u svim tim aktivnostima. Radimo sa eko grupama na različitim projektima. Ovdje definitivno svim školama i kome god treba ćemo donirati naš kompost i učiti djecu kako da borave u prirodi i da to na neki način čuvaju našu zemlju. Naš plan je ovdje napraviti školu u prirodi za sve naše mališane gdje će moći dolaziti učiteljice. Kućica bi trebala biti od recikliranog drva i reciklabilnih svih materijala sa reciklažnog dvorišta gdje će opet djeca moći naučiti nešto o sačuvanju naše zemlje i prirode. Evo, hvala vam što podržavate.